Gospodin Brano Šćekić uručit će medalje i pekare za konkurenciju juniorki. Za treće mjesto Stolnoteljski klub Ivan Grad. Aplauz za Ivan Gradanske. Stolnoteljski klub Ivan Grad iz Berana osvojio treće mjesto na ekipnom prvenstvu Crne Gore u konkurenciji juniora. Još jedan aplauz za Ivan. Drugo mjesto srebrna medalja. Stolnoteljski klub Budimlja iz Berana. Aplauz za Budimlju iz Berana. A upravo Brano je njihov trener. I još jedan aplauz za Budimlju iz Berana i Brano Šćekića. A šampioni Crne Gore u konkurenciji juniorki ekipno dolazi nam iz Berana, Stolnoteljski klub Budin. Aplauz za Budimlju iz Berana. Prva Crne Gore ekipno u konkurenciji juniorki, Stolnoteljski klub Budin iz Berana. Zamolio bih i trenera, gospođu Dijanu Zonjić, da priđe i slika se sa svojim igračicama. I pobjedničko postolje puno igračica iz Berana. Svaka čast. Dok je Berana nema problema za ženski stolni tenis. Molim vas jednu fotografiju zajedničku, priđite. Zamolio bih i trenera Ivan Grada, gospodina Gorana Premovića, da stane pored svojih igračica za jednu zajedničku fotografiju. A jedan aplauz zaslužuje i Lipovina Vespošovica Lige koji je tu uvijek najpredstavnije. Brano, vi možete sa desne strane. Može jedan osmijeh sada za prvo mjesto Budim, drugo Budimlja, treće Ivan Grad, svi iz Berana, čestitam.